Iako se ovih dana pojavio problem sa toplotnim pumpama, Nikšićki bazen nesmetano funkcioniše. Kako poručuju iz sportskog centra, iako dolaze hladni dani, zadovoljni su interesovanjem. PR menadžerka Nađa Tomašević poručuje da osim slobodnih termina, bazen je na raspolaganju i školi plivanja kao i brojnim organizacijama. Kontroliše se voda, naravno. Imali smo malih problema sa temperaturom vode, to će vjerovatno biti sanirano u naredna dva dana. Problem su opet te toplotne pumpe zbog ovih vremenskih nepogoda. Imamo dosta veliki broj korisnika mjesečnih karti, imamo veliki broj naših redovnih korisnika. Naša škola plivanja recimo funkcioniše od aprila mjeseca, tako da smo veliki broj djece obučili što se tiče plivanja, a onda i usavršavanje nekih vrsta tehnika. Ono što nas raduje u našoj školi plivanja nisu samo ni djeca, nego i već i odrasli od 30, 40, 50 godina koji tek uče da plivaju ili usavršavaju svoje tehnike. Mnoga od te djece koja nauče ovdje plivati ostaju i dalje u školi plivanja ili postaju naši redovni korisnici. Pomenuću još i to da imamo sklopljen ugovor sa našim sindikalnim organizacijama, njih 29 trenutno, da Fakultet za fizičko vaspitanje također ima svoje termine, koristi usluge bazena i odnedavno i Vojska Crne Gore na naše veliko zadovoljstvo. Cijene su nepromijenjene, a osim dnevnih na raspolaganju su mjesečne kao i porodične karte. Termini su, znači imamo ujutro ovaj vezni termin od 7 do 9, a onda ide na svaki parni sat, u 10, u 12, u 2, u 4, u 6, imamo termin u 7 i posljednji u 9 sati. Što se tiče cijena, one su još uvijek iste, prije podnevna cijena karte 2 eura, popodne 2,5, za djecu do 12 godina je 1 euro, s tim što djeca moraju doći u pratnji roditelja. Imamo veliki broj mjesečnih karti, 30 euro za plivanje svaki dan po sat, 20 eura za plivanje 3 puta nedeljno, imamo porodične pakete, znači dnevne karte od 5 eura ili recimo 50 eura za korišćenje mjesečno za cijelu porodicu. Iz sportskog centra pozvali su građane da posjete bazen, iskoriste pristupačne cijene i uživaju u hladnim danima koji dolaze.